Narodna biblioteka Budve i nevladina organizacija Talas Budva organizovali su okrugli sto na temu gumna budvanskog kraja, mjesta sastajališta i odluka, kao izložbu umjetničke fotografije gumna na području opštine Budva u cilju očuvanja narodnog predanja i tradicije budvanskog kraja. Učesnici okruglog stola bili su etnolog i savjetnik Uprave za zaštitu kulturnih dobara Crne Gore Tanja Vujović, profesorica Zorica Joksimović i umjetnica Ekaterina Burakova-Ščekić. Na početku večeri su polaznici radionica koje organizuje NVO Talas u saradnji sa bibliotekom kazivali zanimljive činjenice o gumnima koje su naučili na radionici Gumno, izvor narodnog govora budvanskog kraja u cilju očuvanja i afirmacije narodnog predanja i tradicije. Tanja Vujović je kazala da sva sačuvana crnogorska gumna posjeduju izuzetan etnološki, arheološki, istorijski i pejzažni značaj te brojne osobenosti i vrijednosti tradicionalne kulture. Izrada gumna je skup, složen i delikatan građevinski poduhvat, osobito ako je riječ o većem gumnu zidanom, fino tesanim kamenom pravilnog sloga. U tom slučaju moglo je koštati koliko i gradnja tipične crnogorske grobljanske crkve. Guvno ili pravo na guvno nasljeđivali su samo sinovi. Jedinstvenost te mediteranske graditeljske strukture, osim u Crnoj Gori, moguće je vidjeti u Dalmaciji i Hercegovini. U malom broju ima ih Grčka, Krit, Santorini, Andaluzija, a starije grafičke ilustracije svjedoče o postojanju guvna i na drugoj strani Sredozemlja, u Vitlajemu i Nazaretu. Profesorica Zorica Joksimović bavila se gumnom sa književno-umjetničkog stanovišta i predstavila publici svoj eseistički prikaz. Čije ih ruke klesale, čije oči gledale, ko su bili klesari, odakle došli, za koju platu radili, šta mislili dok su ruke klesale, oči gledale. Pjesmom govori Miraš Martinović o kamenu. I ovaj kamen koji se birao, glačio i slagao u kružnom obliku, što guvnom ga nazvaše, to čovjek zna i sunce što ga obasja i kiše opraše, bose noge izmjeriše i pjesme opjevaše. Okrugli sto pratila je izložba umjetničkih fotografija gumno kao crnogorski simbol, čija je autorka Ekaterina Burakova-Ščekić. Počeo da tražim i fotografišem gumna u raznim krajevima Crne Gore, u Boki, na Skadarskom jezeru, u Budvi i okolini. Za godinu i po dana nakupila se dosta fotografija. Sve ovo mi je navjelo da detaljnije izučavam tematiku gumna. На краю сам налазила интересантні податки із різних ізвору у гумну. Ні свака породіця могла приющити себе із градню гумна. Обично би її все удруживала ніколіко породіця за овий подохват. Могла я то біти і єдна богата породіця, коя градила гумна за свою лічні потреби. Сві заінтересовані ізложбу фотографія можуть поглядати до края місяця.